Da mandarine mogu odavno uspijevati u Hercegovini dokazuje obitelj Gujić iz Ljubuškog. Njihov nasad mandarina, naime, star je više od 40 godina. Semir Gujić se zajedno sa sestrom brine o 70-ak stabala mandarina. Većinu je posadio Semirov otac, a sadnice je u Ljubuški donio još 1979. godine iz Metkovića. Na oko 80 metara nadmorske visine, uspješno već više od 4 desetljeća, ovdje uspijevaju 3 sorte mandarina. Ruska, ona je kasno sazrijeva, ali u većini slučajeva je zorca rana, čahara ili okoča. Te 3 vrste imamo. Mogu mandarine u Hercegovini, kao što vidite ovdje, nasad preko 40 godina, posađene 79. 80. Imale su 3-4 godine, 3-4 puta su imali uništenje od velikih mrazeva, ali malo pomalo opet se vraćaju u svoj prvobitni život. Ovih dana na Semirovom imanju bit će završena berba i kasne ruske sorte. U prosjeku bude oko 500 kilograma uroda, međutim ove godine, kaže, očekuje manje. U maju su bile obilne kiše i njima kad je idealno je prilikom cvatnje da je sunčano, da nema padavina, tako da pčele svoj dio mogu posla da odrade, ali ove godine je manje, Bože moj, ne može svake godine da bude identičan urod. Semir kaže, mandarine uzgaja ekološki, pa imaju i poseban miris i okus, a lokalitet Gornjeg grada u Ljubuškom, ističe, idealan je za njihov uzgoj. U Hercegovini bi se, smatraju stručnjaci, u budućnosti mogla i masovnije uzgajati mandarina. Areal uzgaja je vrlo jasan, on se proteže u dolini Neretve, sad je pitanje do kuda na sjever, jer s obzirom na klimatske promjene vjerovatno će se to pomaknuti prema sjeveru. Dakle, još to trebamo utvrditi, da u Hercegovini nemamo baš veliki nasada mandarina, ali nije razlog da u idućem razdoblju ne dobijemo nove nasade. Proizvodnja mandarina u Hercegovini, smatra se, bila bi i ekonomski opravdana s obzirom na redoviti urod svake godine, a i deficitarna je roba, tako da bi imala siguran plasman na tržištu. Nema razloga da i Hercegovina uz dolinu Neretve u budućnosti bude rasadnik mandarina.